Se nadamo da će u narednim godinama još poznatih osoba napokon izaći iz ormara, pri čemu mogu računati na našu punu podršku. Zasigurno, jedan od najvećih faktora koji utjecao na napredak prava LGBTIQ osoba u Hrvatskoj je sada već dugogodišnja tradicija prosvjednih povorki Ponosa, onog najpoznatijeg u Zagrebu, a zatim i drugim gradovima gdje se organizirao, poput Splita ili Osijeka, te drugih prosvjeda LGBTIQ plus osoba, poput marša podrške u Rijeci koji se dogodio 2012. Balkanskog trans-inter marša koji je bio 2019. ili biciklističkog Pride Ride-a prošle godine. Prisjetimo se, prva povorka u Zagrebu je održana već tada davne 2002. godine, u kojoj je sudjelovanje svega 330 osoba. Pri kraju događanja je bačen suzavac, mnoge su sudionice i sudionici bili fizički napadnuti nakon što su se policija što se povukla sa događanja. Počinitelji ovih zločina nisu nikada odgovarali pred zakonom. Organizatori prve povorke morali su zatražiti azil van Hrvatske zbog stalnih prijetnji kojima su bili izloženi u svojoj domovini. Thank you.